Dobar dan. Danas ću pokazati kako jednostavno možete uraditi, to jest isplesti traku za kosu. Pripremila sam vunicu i igle broj 5,5. Za traku će nam biti potrebno oko 50 grama vunice. Mustra će biti patent bod. Pošto je ova vunica malo tanja, ja ću plesti duplo. To ovdje ovaj dio iz sredine ćemo izvaditi. Pa ćemo uzeti drugi kraj vunice. Nađemo kraj vunice i sastavimo dva dijela. Plešćemo duplo jer hoćemo da nam je traka malo toplija. Nametnut ćemo 18 petlji. Nametnuli smo petlje, pletemo prvi red. Kod ovog patent boda svi redovi se pletu isto, samo je prvi red bitno započeti. Znači imamo vunicu, nametnemo odmah na iglu i skinemo jednu petlju. Sljedeću pletemo sa ove strane, nametnemo petlju i skinemo petlju. Pletemo sa ove strane, sljedeću ispletemo. Nametnemo petlju i skinemo petlju. Sljedeću ispletemo. Nametnemo i skinemo i tako sve do kraja. U sljedećem redu radimo isto, samo što uzimamo po dvije petlje, ove nametnute. Znači isto na kraju nametnemo petlju i skinemo petlju. To uvijek stalno ponavljamo. Ovdje imamo nametnutu i ovu skinutu petlju. Sad ćemo ih zajedno provući. Spletemo te dvije petlje, a sljedeću nametnemo i skinemo petlju. Ove dvije zajedno ispletemo. Skinemo, zajedno ispletemo. Na kraju zajedno ispletemo dvije petlje. Svaki sljedeći red isto ponavljamo. Nametnemo petlju i krajnju uvijek skinemo. Dvije patent ispletemo. Nametnemo i skinemo. Dvije zajedno ispletemo. Nametnemo i skinemo petlju. Dvije zajedno ispletemo.
To ovako izgleda. Sad se vidi ova mustra. Patent bod. Ona je ista sa oba dvije strane. A puna izgleda i topla. Još ćemo jednom pokazati. Znači nametnemo petlju i skinemo petlju na kraju. Ovdje imamo ove dvije zajedno. Dvije zajedno. S prethodnog patent. Nametnemo i skinemo. Dvije zajedno. Spletemo dužinu trake za kosu. Nakon što ispletemo dužinu trake, znači ispletili smo 45 cm, toliko je potrebno za traku za glavu. Sad vršimo završavanje pletiva. Punicu prebacimo iza igle. Prvu petlju vratimo na iglu. I uzimamo dvije po dvije petlje. S tim da svaki put vratimo na iglu i uzmemo dvije petlje. Vratimo na iglu i uzimamo dvije petlje. Na ovaj način završavamo pletivo. Ovo radimo malo labavije da ne bi bilo previše stegnuto. Znači tako da pletivo diši. Na kraju provučemo. Ostavit ćemo malo duži dio. Ćemo ovdje s ovim dijelom vunice sastaviti traku. Stavili smo. Traku ćemo sastaviti na način da ovaj dio sastavimo kao i donji dio. A s tim da ćemo provući donji dio kroz ovaj prvi dio što sastavimo. Sastavljamo prvi kraj trake. Na ovaj način
petlje. I traka za kosu je gotova, ovako izgleda. Ukoliko vam se ovaj video sviđa, ostavite jedan like, napišite komentare i svakako pretplatite se na kanal za sve nove obavijesti. Puno pozdrava!